Hrvatska vlada u kratkom je periodu donijela niz gospodarskih mjera koje su bez puno rasprave prošle Hrvatski sabor. Određene kritike dolaze s vremenom, a među glasnijima u toj kritici su i hrvatski poduzetnici. Ovdje s nama u studiju je sad Hrvoje Bujas, poduzetnik koji nastupa ispred inicijative Glas poduzetnika. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Puno je kritika, pogotovo iz tog privatnog sektora. Na početku vrlo općenito pitanje. Vlada je, malo je trebalo da donesete mjere, 63 su unutra. Zbog čega vam ne odgovaraju, ne pašu? Pa sami time što su donijeli 63 mjere koje je praktički nemoguće pročitati, na neki način izgleda da su nas istatno izbunili. Dakle, dali su nam opciju koju su rekli, gledajte, mi radimo da bi na neki način spasili vaše poslovanje, a s druge strane, nikome nije jasno što će i na koji način te mjere doista spašavati poslovanje. Gledajte, neke od navedenih mjera, ima 63 kao što ste rekli, su doista kvalitetne. Moratorij na kredite, bilo da se radi o poduzetnicima ili građanima, no isto tako mjere poput odgode plaćanja doprinosa, odnosno poreza na dohodak, nisu mjere. To su, što je netko napisao, namjere. Na taj način ne da nećete pomoći gospodarstvu, već ćete u budućnosti gospodarstvo opteretiti. Mi ne možemo na takav način gledati budućnost i pokušati preživjeti sadašnjost. Mi trebamo jake mjere i trebamo mjere sada. Mi smo protiv odgode i za jasne, efikasne mjere. I to je tako jasno. Mi ćemo proći konkretne neke mjere koje vi predlažete, no predlažem da prije toga poslušamo ministra rada. On je danas istupio, rekao je svjesni smo da će možda biti potrebne neke promjene, ali isplate koje su namjeravane kreću već od kraja ovog mjeseca. Pa prvo da poslušamo, predlažem ministra rada, a onda ćemo se vratiti razgovoru. Dapače. Vidjeli ste da je vlada donijela paket od 63 mjere koje je kasnije Sabor usvojio vezano za pomoć poslodavcima u vrijeme ove ekonomske krize koja je prouzročena pandemijom koronavirusa. Danas je, kao što smo ranije najavljivali, održana sjednica Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i mjera, odnosno kriteriji za provođenje mjere kojom poslodavce stimuliramo da očuvaju radna mjesta su doneseni. Ti kriteriji će biti provođeni, dakle, od ponedjeljka, odnosno od ponedjeljka Hrvatski zavod za zapošljavanje će zaprimati zahtjeve za konzumaciju ove mjere od strane poslodavaca. Ono što želim napomenuti i što želim zapravo apelirati prema poslodavcima je da imaju razumijevanja za sve one tehničke situacije koje će se događati u provedbi. S druge strane, jamčimo da ćemo do sljedećeg perioda, kada dođe period za isplatu plaća, dakle od kraja trećeg mjeseca, početi isplaćivati ova sredstva na račune poslodavaca koji su pogođeni, odnosno koji budu ispunjavali kriterije ovih mjera. Sa mnom je danas i ravnatelj Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Hrvatski zavod za zapošljavanje već neko vrijeme radi na tehničkoj provedbi ovih mjera, na osiguranju potrebnih kapaciteta, što tehničkih, što ljudskih kapaciteta, i ovdje mogu uvjeriti sve poslodavce da tu problema neće biti. Od ponedjeljka ujutro kreću zahtjevi, moći će se podnositi online, moći će se podnositi svaki dan od 7 do 19 sati u uredima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Tijekom vikenda ćemo osposobiti i call centar koji će onim poslodavcima koji možda imaju nekakva dodatna pitanja i nekakva dodatna tumačenja rastumačiti ove mjere, i na ovaj način smatramo da ćemo zapravo ovaj kratkoročni efekt krize prebroditi. Mjere su izglasane na 3 mjeseca. Ja još jednom napominjem da smo svjesni da one možda u ovom trenutku nisu savršene, jer ova pandemija nas nažalost svakim danom iznenadi i dobivamo svakim danom sve više informacija o tome koji su poslodavci i na koji način pogođeni. Međutim, učinit ćemo sve da spriječimo bilo kakav odlazak veći ljudi, odnosno zaposlenika, sa tržišta radne snage, i moramo omogućiti našim poslodavcima, vrlo jasno ću napomenuti da moramo omogućiti našim poslodavcima da dalje uz nekakve minimalne korekcije nastave sa svojim aktivnostima. Bio ministar rada. Gospodine Bujas, pa čini se da je fokus države da se sačuvaju radnici, spreman je i neki novac koji bi se dao poslodavcima kako bi lakše prebrodili tu krizu. U čemu je onda problem? Gledajte, problem, statan problem. Poslušao sam gospodina Alarovića i definitivno ta jedna lijepa politička
pričica koja se sad složila, koja se plasira, u najmanju ruku ne pije vodu. Reći vam i zašto. Dakle, imate situaciju da nam se nudi kao mjera odgoda plaćanja porez na doprinos, porez na dohodak, 3 mjeseca, a nakon toga opcija 24-mjesečno plaćanje eventualno na rate. Ta opcija neće očuvati radna mjesta. Vi sada već imate na tisuće ljudi koji su praktički ili u procesu otpuštanja ili su već otpušteni. Ti ljudi idu na Hrvatski zavod za zapošljavanje i bit će na trošak države. Mi te ljude želimo zadržati. Da bismo te ljude zadržali, mi ne možemo njih platiti kad nismo zaradili. Kad govorimo o mjerama koje se provode, ključno je naglasiti da one moraju biti usmjerene za one čije je poslovanje ugroženo, čije je poslovanje zatvoreno, koji ne mogu ostvariti nikakav prihod jer tržišta praktički nema. Dakle, jedan frizer danas, jedan kozmetički salon danas koji je zatvoren, jedan ugostiteljski objekt koji je zatvoren, restoran, ćevapčinica, svi generalno u turističkom naravnom segmentu, svi oni su zatvoreni. Oni ne mogu zaraditi jednu kunu. Kako mislite da ćete bez ikakvih prihoda platiti išta? Odgoda nije mjera. Odgoda je zapravo na neki način nekoga koji je praktički klinički mrtav, koji ima pad prometa ili prihoda više od 80-90%, vi mu kažete nema veze, platit ćeš kad i ako se situacija smiri. Gospodo, zdravlje sada na prvom mjestu. Imamo 3 mjeseca plus 3 mjeseca nekakve opcije. Hoćemo li doista u 6 mjeseci se riješiti problema? To ćemo tek vidjeti. Da, tome stremimo. Da, zatvorit će se objekti. Neovisno dekretu vlade, jasno je bilo da se to mora napraviti. Mora se nastojati način kako obuzdati ovu priču, doista kriznu priču. Ali ne možete prebaciti kompletno praktički financiranje firmama. To neće biti moguće. Poslodavci će morati početi otpuštati i već su počeli u ugostiteljskom sektoru, u prometnom sektoru, kod putničkih agencija otpuštati ljude. I slati gdje? Pa na Zavod za zapošljavanje. Ono što tražimo od vlade je ne odgoda plaćanja, nego ukidanje plaćanja. I tu dolazimo do ovih nekoliko točaka što ste vi konkretno rekli. Dakle, ne odgoda, nego oslobađanje plaćanja poreza na dohodak i doprinos. E sad. Točno tako. I to je startna mjera koja treba biti napravljena odmah. Ne znam što se čeka. Zašto se ide sa odgodom? Druga mjera koja je strašno bitna, ukidanje svih parafiskalnih nameta i svih komunalnih naknada. Sad napokon imamo, rekao bih, povijesnu šansu maknit se od parafiskalnih nameta koji su ostavština jednog starog vremena koji praktički ne postoje u Europskoj uniji. Komunalne naknade su strašno bitna stvar, pogotovo za restorane, hotelijere i tako dalje. Dakle, sve one koji moraju gradovima i općinama plaćati iznimno velike iznose, a ne koriste te navedene poslovne prostore. Drugim riječima, da podvučemo crtu između prve i druge točke, dakle, nakon prve točke trebalo bi doći ili do značajnijeg otpuštanja u javnom sektoru ili do bitno smanjenih plaća jer bi nestalo novaca za servisiranje. Gledajte, toga. Točka 2, to mi govorimo o nekakvim organizacijama, pretpostavljam, ispravite me ako griješim, HGK ili obrtnička komora, uglavnom komore. Točno tako. Dobra vijest je da smo saznali da sada HGK statno 3 mjeseca oprašta na neki način obveznu članarinu. Ali to je samo početak. HGK nije jedina. Imate preko 170 parafiskalnih nameta. Ne znam gdje bi počeo. Šume, vode i tako dalje. Dobro, ogroman je broj zaposlenih u svim tim institucijama. Dakle, drugim riječima, jednostavno čišćenje, primjer HGK, na primjer, gledajte, neće HGK ostati bez svog članstva. Dakle, postoje tvrtke koje će biti, ali članstvo mora biti dobrovoljno. Druge stvari... Zaista mislite da bi pojedine tvrtke ostale u HGK? Mislim da bi. Zašto ne? Pa kad pričate sa poduzetnicima, vi ćete vidjeti da neki poduzetnici i žele biti članovi HGK, ali neka bude dobrovoljno. Uglavnom, mislite da se treba prebaciti na ovaj javni sektor sa privatnog. To je rezime prve i druge točke. Ne. I privatni sektor i javni sektor moraju zajednički preuzeti teret. Ne možete imati lijevu i desnu ruku od koje samo jedna preuzima cijeli teret. I lijeva i desna i privatni javni sektor sada moraju preuzeti teret. Zdravlje na prvom mjestu, briga za sve nas. Mi moramo preživjeti na neki način, mi moramo za 6 mjeseci krenuti dalje, stvarati ponovo državu. A kako ćemo stvarati ako nećemo imati tvrtke? Kako ćemo stvarati ako ćemo imati zatvoreno poslovanje? Kako ćemo mislite da bi poslodavci zaista onda na neki način preuzeli taj svoj dio tereta i zadržali radnike u tom hladnom pogonu dok... Pa ukoliko dođe do ostvarivanja mjera koje su dostavljene evo danas prije nekoliko minuta praktički vladi u ime inicijative Glas poduzetnika koja sad okuplja praktički u jedan dan preko 7000, mislim 8000 poduzetnika na jednom mjestu i preko 600, 700 ili 800 firmi koje ostvaruju preko 40 miliona i ta brojka konstantno raste. Dakle, ako se sad ove mjere prihvate, a gledajte,
Niko od nas nije imao nikakav afinitet, nikakvu ambiciju stvarati inicijative, stvarati udruge. Mi smo radili svoj posao do jučer. Mi smo do jučer gradili svoje firme, tražili model kako se probiti na tržištu. Ali danas smo morali izaći i reći, gledajte gospodo, ako ne napravite ove mjere danas, vi sutra nećete imati za koga raditi mjere, a onda će i javni sektor biti ugrožen. Vi ne možete imati preljevani šupljega u praznu. Vi morate imati sustav iz koji će iz privatnog sektora puniti javni sektor i činiti jedno društvo. Ajmo dalje s mjerama. Moratorij na kredite i leasinge minimalno jedna godina bez naknade i kamata. To je možda više apel prema bankama ili prema HNB-u? Znači, ajmo ovako. Ako ste primijetili, banke su već na neki način počele i prema poduzetnicima, ali i prema građanima davati određene moratorije. Uz vrlo konkretne uvjete. Na tri mjeseca uz određene uvjete koji su poprilično minimalni. Ono što mi tražimo je da se nađe model za doista najugroženije koji ne mogu plaćati kredite, da država uskoči i pokrije taj dio, ajmo reći, subvencionira taj dio kamata. Nama je jasno da banke neće dati takav moratorij bez toga. Idemo na četvrti dio, strašno bitan. Ukidanje plaćanja svih nameta gradovima i općinama. To je model koji se sad u ovom momentu traži. Ne govorimo o trajnoj mjeri, već privremenoj mjeri. Idemo na peti dio. Ukidanje plaćanja akontacije na dobit. Pogledajte sad ovu situaciju. Prije misli više od 10 godina. U momentu kad su državi nedostala sredstva, uveden je modalitet plaćanja akontacije na dobit. Dakle, vi ste prošlu godinu ostvarili dobit na primjer 100.000 kuna. I sljedeću, odnosno sadašnju godinu, ćete plaćati 100.000 kuna dijeljeno 12 mjeseci. Nešto manje od 10.000 kuna mjesečno. Ali gledajte, to je bila prošla godina. Vi imate firme koje su možda prošle godine ostvarili 1.000.000 kuna. Zar očekujete da će ove godine moći plaćati tipa nešto manje od 100.000 kuna mjesečno u uvjetima u kojima je promet nula ili je pao više od 80%? To je nemoguće. Ova točka 5 je iznimno bitna i nebitno je koja je točka 1 ili 7, sve su iznimno bitne u ovom momentu. Plaćanje PDV-a po naplati. O tome se govorilo i prije, da se razumijemo ove dakle, ove dakle, imate firme koje već i sada plaćaju tvrtke, naravno, koje sada već plaćaju PDV po naplati, ali imate veliku većinu koje to ne rade. Dakle, nisu u tom sustavu. Kako ćete vi sada proslijediti sredstva? PDV ovdje nije sporan. Sva će platiti ono što proda. Dapače, mi znamo da moramo puniti državnu kasu. Mi znamo da moramo biti dio društva. Na koncu konca to se vraća kroz sve ono što na koncu konca javni sektor daje. Pa to sad vidimo na koncu konca na primjeru zdravstvenog sektora. Ali zanimljiva stvar, evo, točka 7. To zvuči kao ono pitanje koje bi vam onda vlada sad uputila nakon što je vidjela sve ovo. Kako da donesemo u ovoj situaciji gdje treba djelovati odmah jasne i transparentne kriterije, a znate vi kao što znam i ja da bi se, kada bi sve ovo prošlo, jedan velik broj ljudi šlepao na ovome. Jasno. Zato mora biti jasni i transparentni. Dakle, mislite da se ovim okolnostima to može donijeti? Pa mora se moći. Gledajte, ako smo mi uspjeli kao poduzetnici organizirati se praktički 24 sata, napraviti grupu, dakle, glas poduzetnika sa preko 7000 članova, naći modalitet kako predati, složiti adekvatne zahtjeve mjera, ovo je samo jedan dio, mi smo naveli mjere na praktički broj 10, ali u redu je. Ako smo mi to uspjeli, vlada koja je bila daleko informiranija, koja je znala što slijeduje, pa na koncu konca mi možemo biti zahvalni što imamo jednog ministra kao što je Beroš. Čovjek je praktički predvidio cijelu ovu priču. I znamo da ovo je tek start, tek pravi posao nas čeka. Niste zadovoljni sa ministrom financija i ministrom gospodarstva? Ne bih izvlačio niti jednog ministra. Dakle, ja znam kako sad teško gospodinu Mariću. Podcrtali ste Beroša. Zadovoljni ste kako... Zato što treba pohvaliti ljudi koji svoj posao očigledno rade kako treba. Dobro, pa zato vas ja sad pitam za sektor financija i sektor gospodarstva. Da li oni kasne? Da li kaskaju? Da li su ove mjere barem prvi korak prema ovome što vi predlažete? Jesu, dakle, slažem se s vama. Ovo je prvi korak. Prvi korak su njihove mjere. Ali te mjere treba nadopuniti, te mjere treba biti adekvatnije. Poduzetnici su morali dignuti glas, zato smo se i nazvali glas poduzetnika, inicijativa glas poduzetnika, i reći što je potrebno da napravimo taj iskorak ne u 3 mjeseca, nego možda u 6 mjeseci, a možda i dulje. Ovdje ne govorimo o nekakvom spašavanju nas u 3 mjeseca. Gledajte, mi ćemo 3 mjeseca preživjeti ovako onako. Da je 3 mjeseca, ja bih sad potpisao, u redu je. Ali ovo nije 3 mjeseca. Mi smo toga svjesni. Sezona, upitna. I pitanje za kraj. Za vas, obično se poduzetnike percipira kao jednu skupinu građana koji izrazito zaziru od intervencija države, a sada zazivate intervenciju svih intervencija. Dakle, ajmo reći ovako. Da su normalni uvjeti, da je netko zatvorio firmu zato što ne posluje dobro, ko bi zazivio intervenciju? Nitko. Ovdje se spašava pojedinac, pojedina firma, ovdje se spašava zapravo sustav i društvo u cijelosti, pa i javni sektor. Ne samo jedan veliki dio privatnog sektora. Dozvolite, 70% privatnog sektora čine male i srednje firme. To je jedna hrpetina ljudi koja sada čeka adekvatne mjere. Nismo dobili adekvatne mjere, predražemo, nudimo rješenje i tražimo model
da sutra za 6 mjeseci, za 9 mjeseci izađemo kao bolje, kvalitetnije društvo. Gledajte, kad vama netko zatvori poslovanje, a slažemo se da je to sad bilo bitno, zdravstveni razlozi su iznad. Znači iznad svega, viša sila koju moramo slijediti, zdravlje je za nas najbitnija stavka. Ali kad dođe do toga, kad vam država zatvori poslovanje, nije mala firma, nije jedan frizer, nije jedna kozmetičarka, nije jedan ugostitelj kriv za to, ne možete onda od njega tražiti da plaća sve doprinose kao da se ništa ne događa, ali ne moraš platiti odmah, platit ćeš u 24 rate. Ne, nema plaćanja. Za takve tvrtke kojima je poslovanje ugroženo, čiji su prihodi znatno pali, nema plaćanja. Gospodo, to morate shvatiti, nemamo iz čega. Jeste dali konkretne dali smo konkretni, na točku 7, dali ste konkretne i transparentne uvjete? Jeste li pomogli Vladi na taj način da ste im predložili koji bi to bili kriteriji za poduzetnike? Sve smo poslali, ja ću rado i ostati zahtjevnica Tije glas poduzetnika. Ona je, vjerujem, javna, već postavljena na grupu. Dok sam ja dolazio ovdje, znači u N1, mislim da je cijela ta procedura sa naše strane napravljena. Svi mediji su dobili naše zahtjeve i mislim da je sad sljedeći korak dobiti odgovor od Vlade. Onaj odgovor koji će doista hrvatsko poduzetništvo staviti u poziciju da može sutra stvarati novu vrijednost, zapošljavati ljude, ali što je najbitnije, zadržati sve ljude ili veliku većinu ljudi danas, i to sa plaćama koje imaju ili nešto manje, odnosno sa nekakvim recimo manjim iznosom. Ali zadržati što više, gospodo, nemojmo se dovesti u situaciju da sutra imamo praktički tsunami nezaposlenosti. Biće jako zanimljivo čuti što vladajući misle o ovim mjerama, ali i onaj dio društva koji bi sasvim sigurno bio pogođen. Gospodo, sada smo svi jedna stranka. Svi jedna stranka i zovemo se Hrvatska. Vidjet ćemo je li to zaista tako, gospodine Bujas. Hvala vam lijepa. Hvala vam. A ostanite svakako i dalje uz nas, jer nastavit ćemo se baviti upravo ovim gospodarskim mjerama. Sa mnom će uskoro biti i financijski analitičar Andrej Grubišić. Razgovarat ćemo o onim mjerama koje su donesene, ali također o ovima koje predlažu pojedini poduzetnici, ali i pojedinci.